Većina ljudi prođe kroz cijeli život, a da nijednom nije zastala i zapitala se zašto vjeruje u to što vjeruje. Ako ti to zvuči poznato, pozdrav, na pravom si mjestu. Ja sam Ivan, magistar filozofije, ali ovo neće biti predavanje. Ovdje uzimamo velike, naizgled komplicirane ideje. Filozofiju, logiku, etiku i jezik. I raspakiramo ih tako da od njih nešto stvarno odneseš. Bez akademskog naklapanja i bez praznih fraza. Bez osjećaja da te netko gleda s visoka. Kako misliti, kako prepoznati manipulaciju, kako razumjeti svijet. Zato što kritičko mišljenje nije školski predmet koji zaboraviš nakon mature. To je vještina koja te štiti od loših odluka. Od ljudi koji te žele uvjeriti u nešto. Od vlastitih predrasuda koje ni ne primjećuješ. A filozofija nije puko naklapanje. Tko je što rekao ili tko je što zagovarao. To je najpraktičniji alat za razumijevanje vlastitog života. Nije bitno ako nisi završio fakultet ili ako nisi otvorio knjigu desetljećima. Ako te zanima kako stvari zaista funkcioniraju i ako te živcira kad nešto ne možeš dobiti pojednostavljeno, onda je ovo tvoj kanal. Pretplati se, objavljujem redovito. A svaki je video napravljen tako da razmišljaš, ne samo da gledaš. Pametnom dosta. Vidimo se na kanalu.